duhovno znanje se otkriva prema zakonima vremena. Epoha u kojoj je skriveno smatra se mračnim dobom neznanja. Kada se ponovo manifestuje, blista i djeluje kao da je novo, kao da je prvi put dato. Ali prema učenju mudrosti, znanje postoji od početka čovječanstva, a veliki učitelji koji ga prenose zovu se duhovna hijerarhija. Da, učitelji postoje od formiranja sjevernog pola i sjeverne hemisfere, iako ne u gustom fizičkom obliku. Prvi i najstariji učitelj na planeti zove se Kapila, u istočnjačkoj mudrosti svjesnost brojeva. Vjeruje se da je dobio oblik i dao prva učenja iz mjesta koje se danas zove Kalifornija. Učenja mudrosti kažu da je prije 18 miliona godina hijerarhija usadila neko duhovno svjetlo u čovjeka. Bio je to dio velikog plana da se stimuliše um, da probudi svijest o ja jesam i tako učini čovjeka samosvjesnim. Ova kriza individualizacije transformisala je životinju čovjeka u čovjeka. Današnji uticaj doba vodolije donosi drugu krizu sa procvatom uma, da bi se čovjeka na kraju učinilo duhovnim bićem, članom petog carstva u prirodi, duhovne hijerarhije. Duša poprima viši ritam i nadilazi ljudsko carstvo. Imamo izbor da se uskladimo sa svjetlom, ljubavlju i životom duhovne prirode i iskoristimo priliku ili je propustimo. Ako to propustimo, mi smo poput mnogih koji su dugo ostali u nižem ciklusu. Za one koji žele da se uzdignu, tu je pomoć od velikih koji su napredovali na putu. Bilo da smo spremni ili ne, više energije će snažno uticati na naša tijela. Moramo podići naše ličnosti da budu dovoljno bistre, da im izdržimo. Sa tačke gledišta hijerarhije, vrijeme je ključno. Stoga se manifestira na više načina, kako bi nas informirao, kako bismo mogli razumjeti i prilagoditi se procesu. Vizija hijerarhije je da će čovječanstvo doživjeti veliku transformaciju u sljedećih 300 godina. Oni će transcendentirati smrt i doživjeti kontinuitet svijesti, a time i besmrtnost. Znatan broj čovječanstva će biti uvjeren u besmrtnost. To će postati gotovo rutina, kao što je internet danas. Postoje ljudi koji svjesno rade za to. Oni neprestano impresioniraju svijest čovječanstva ovom istinom o besmrtnosti. Prisustvo hijerarhije se sve više osjeća. Najrazličitije su reakcije na to, kao što su odbijanje i predrasude, ali i sanjarske idealizacije ili zanosno kanaliziranje koje tvrdi da je u kontaktu sa najvišim krugovima. Samo oni
koji se zaborave i posvete služenju sa čistom namjerom mogu biti kanali. Blavatsky je objavila istinu o postojanju hijerarhije prije oko 120 godina. Bila je podvrgnuta teškim klevetama. Isto se dogodilo sa Alice Bailey i drugima. Neki od njihovih sljedbenika ograničavaju rad hijerarhije na njima poznate učitelje i prema njihovom razumijevanju. Kažu da se neznalice lako pretvaraju u tigrove koji nas čak mogu i progoniti. Stoga je bolje ni sa kim ne dijeliti, niti razgovarati o saznanjima. Vrijeme razbija separatističke stavove. Rad današnje hijerarhije i sadašnjeg učitelja svijeta, kojeg poznajemo kao Maitreja ili Krista, započeo je prije 5000 godina. U toj inkarnaciji Maitreja je bio princ od Benaresa. U mladosti je saznao za tadašnjeg učitelja svijeta, Parasaru. Upoznao je učitelja na Himalajima i pridružio se njegovom krugu učenika. Zajedno sa 6 drugih majstora, Maitreja je postavio temelje da osigura put svjetlosti na planeti. Za dobrobit potomstva organizovao je hijerarhiju koju danas zovemo Bijelo bratstvo, osiguravajući da mudrost ostane živa za čovječanstvo kroz mračno doba. Reći da se svjetski učitelj i duhovna hijerarhija pojavljuju danas znači da ulaze u živote mnogih. To je suptilan proces koji traje već duže vrijeme, iako ga možda ne prepoznajemo ili ne priznajemo. Neki misle da je tek počelo, jer su tek sada otvorili prozor prema svjetlu. Neki ljudi vole senzacionalne vijesti, a drugi vole objavljivati te vijesti, ali posao je daleko od senzacionalnog. Ako smo primjećivi i priznamo činjenicu rada duhovne hijerarhije, možemo svjesno raditi sa njom. Mnogi traže hijerarhiju, ali uzalud, ne želeći da naprave male prve korake ka ispravnom životu. Hijerarhiju ne zanimaju sanjari i teoretičari. Njoj su potrebni ljudi koji daju, a ne uzimaju. Učenik koji slijedi put hijerarhije ostaje jednostavan, običan čovjek, ali nadahnjuje one oko sebe na putu istine kroz aktivnu ljubav i tihi postojani rad. Mudrost se više uči živijeći je nego pričajući o njoj. Ljudi koji su u potpunosti materijalni, mentalni ili emocionalni ne mogu pristupiti radu hijerarhije, čak i ako mnogo čitaju o tome. Neki stoga tvrde da hijerarhija uopće ne postoji. Majstor mudrosti postaje vidljiv onima koji su spoznali jastvo. Sve dok ne prepoznamo dušu, ja jesam, ne možemo sresti majstore, niti apsorbirati njihova učenja. Sva učenja hijerarhije
su u osnovi osmišljena da nam pomognu da se uzdignemo iz ličnosti i uskladimo se sa višim ja ili dušom. Za nas gospodar ili učitelj nije ništa drugo do odraz naše vlastite duše. Pošto smo navikli da gledamo prema van, hijerarhija nas vodi da upoznamo sebe i da sami odlučimo šta je ispravno, a šta pogrešno. Moramo naučiti slobodno razmišljati i slobodno koristiti svoju volju da radimo na svom putu. Ako želimo da radimo sa hijerarhijom, moramo preuzeti odgovornost za sve što radimo. Dakle, ljudi idu putem prema svojim sklonostima i imaju odgovarajuća iskustva. Bez sumnje, svi prave mnogo grešaka, ali to je u redu, jer nas svaki neuspjeh nečemu nauči. Ovo je sloboda, doba vodolije. Mi danas pripremamo sjeme za ono što dolazi u budućim ciklusima. Hvala na pažnji i veliki pozdrav!